Svojim javnim djelovanjem za Hrvatsku se bori više od 40 godina i ne posustaje. Gošća slike Hrvatske je Julijen Iden Bušić. Zanimljivo zanimanje naših iseljenika u Australiji. Donosimo priču o zaljubljenicima u drago i poludrago kamenje. U vrijeme recesija i kriza, ima li mjesta za identitet Hrvatske? Boris Ljubičić nudi nam ga na tanjuru. Poštovani gledatelji, dobrodošli u sliku Hrvatske. Julijen Iden Bušić jedna je od onih malobrojnih žena čija je životna i profesionalna biografija izvrstan predložak za filmski scenarij. Spisateljica, eseistica, prevoditeljica, život je posvetila ponajprije svome suprugu Zvonku Bušiću, poznatom hrvatskom emigrantu s kojim je prije 40 godina sudjelovala u otmici zrakoplova na letu od New Yorka do Chicaga. Cilj je bio izazvati pozornost medija i upozoriti na položaj Hrvata u tadašnjoj Jugoslaviji. Nakon što je Julijen odslužila dio zatvorske kazne u Americi, godinama se borila za suprugovo oslobađanje da bi ga na kraju dočekala prije 4 godine. Sve ono što je u životu proživljavala pretočila je u knjige, a posljednju, Živa glava, posvetila je vukovarskim ženama žrtvama ratnog zločina silovanja. Reportaža Zrinke Turalije Kurtak. Predvorje Zagrebačkog muzeja Mimara bilo je pretjesno za sve one koji su željeli prisustvovati promociji nove knjige Julijen Iden Bušić. Jer pokazalo se već dosad da je sve ono što izađe iz Julijenog pera itekako zanimljivo i nadasve emotivno. Takav je i njezin treći roman, Živa glava, nastao prema istinitim događajima koji su se zbivali u Vukovaru 1991. Točnije, autorica nam donosi ispovijest jedne anonimne žene, žrtve silovanja u vrijeme Domovinskog rata. Pa uzela sam istinitu priču jedne Vukovarke i temeljila sam roman na toj priči. Ali to je u stvari priča svih žena, jer svi smo mi solidarne po tom pitanju. Svi moramo pomoći drugima. Radnja romana odvija se u samo jednom danu, u današnjem Vukovaru. Njegova junakinja, 23-godišnja majka koja je za vrijeme opsade toga grada, ostavši u ratnom sanitetu, pala u zarobljeništvo i postala seksualna robinja. Vrativši se nakon 20 godina u Vukovar, susreće svoje silovatelje kako žive kao slobodni građani. Nakon dvojbi što učiniti, odluči tužiti svoje silovatelje. Ova nova knjiga je nekako povezana sa mojim iskustvima iz prije, jer ja stvarno imam suosjećanje sa tim ženama možda zbog toga što sam ja bila u zarobljeništvu, kao što su oni bili. Doživjela sam nekoliko pokušaja, mislim, silovanje i zadnji put u zatvoru, a znam kakva je ta dinamika između stražare i zarobljenice. I to je, mislim, nešto bitno da bi čovjek mogao o toj temi pisati uspješno. A Julijen život zapravo je jedan veliki roman. Događaj koji ga je najviše obilježio zbio se 1976. Glavnu ulogu u njemu imao je Bruno Bušić, njezin suprug. Zajedno su naime sudjelovali u otmici zrakoplova u Njujorku kako bi na taj način skrenuli pozornost medija na status hrvatskog naroda u Jugoslaviji. Nakon 13 godina provedenih u američkim zatvorima, Julijen je oslobođena, a 2008. nakon njezinih brojnih aktivnosti, pomilovan je i njezin suprug. Godine samoće, ali i nesebične ljubavi prema čovjeku kojeg je odabrala za cijeli život, kaže, pretočila je u svoje knjige. Njezini memoari, ljubavnici i luđaci doživjeli su 7 izdanja i dobili nagradu Društva hrvatskih književnika. U njima je sažela svoju intimnu životnu dramu, ali i dramu hrvatskog naroda u turbulentnim vremenima protjerivanja iz vlastite zemlje. Roman Tvoja krv i moja objavila je 2008. ne libeći se iskreno progovoriti o dugogodišnjem iščekivanju supruga iz zatvora. Intimna je to ispovijest žene koja je svoj život podredila suprugu ili bolje rečeno sreći dala drugu šansu. U studiju pozdravljam spisateljicu i veliku hrvatsku aktivisticu Julijen Iden Bušić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala što ste me pozvali. Kada vas pitaju jeste li Amerikanka ili Hrvatica, što im kažete? Pa oboje bi rekla, jer sad sam bila u Americi i više sam se osjećala kao Hrvaticom nego Amerikankom. Kad sam ovdje i tu i tamo se više osjećam kao Amerikanka. Pa ne znam to, kako bi ja to objasnila. U stvari imam 2 domova. Evo, kad govorite o domu i o domoljublju, a vi ste neosporno domoljubna osoba, volite svoju domovinu.
Što je lakše, voljeti Ameriku ili voljeti Hrvatsku? To je opet složeno pitanje. Pa ima neke stvari u Americi koje su mi bolje, recimo birokracije. Mislim, puno bolje u Americi nego ovdje. Pa ovdje su ljudi otvoreni, manje glume nego tamo. Mislim, uvijek ima prednosti. To što meni smeta, ako smijem reći, da još uvijek Amerikanci sebe voli više nego što Hrvat sebe voli. I to mi je jako bolno jer imate toliko toga lijepo u Hrvatskoj, toliko ste talentirani, toliko ste u svakakvim stvarima superiorni, a vi više sebe ne volite, imam taj osjećaj. Vaša najnovija knjiga, čuli smo o njoj u uvodnoj reportaži, Živa glava, posvetili ste vukovarskim ženama koje su žrtve ratnog zločina silovanja. Što najviše zamjerate hrvatskoj politici i hrvatskom društvu? Pa to je opet jedan primjer toga. Jer prije se trebate brinuti o svojima nego nekima koje su vani, koje ne trebaju toliko pomoć kao prvi susjed, recimo. To su naše žene, kažem naše, je sad u ovom trenutku, ja sam Hrvatica, naše žene nam trebaju, nemaju svoje prava, nisu imali do nedavno podršku nikoga, sad imaju udrugu. Ali od vlade ništa. Mislim, imamo jako puno probleme da bi oni dobili svoje prava, da bi dobili sve što im treba. I ova vlada koju sad imamo, to je navodno više socijalno osvještena vlada, pa ćemo vidjeti što će biti. Samo znam, u prijašnjoj vladi nisu dobili to što su trebali dobiti i što su zaslužili. Vaša knjiga Ljubavnici i luđaci nikoga gotovo nije ostavila ravnodušnim. Evo, ja bih preporučila svakome da je pročita. Vi u toj knjizi sustavno citirate Nietzschea. Ja bih sada pročitala dva citata, a vas bih zamolila da u kontekstu tog vremena možda prokomentirate te citate. Sve što je duboko voli maske. Rekla bih više politički, na primjer, cijeli svijet je manje više imao pozitivno mišljenje o bivšoj Jugoslaviji. I kao da je to humana zemlja, da svak može raditi što hoće, može raditi vani i da je to, mislim, puno bolje, blaže od, recimo, Rusije i tako dalje. I onda su se svi čudili kad smo to napravili, pa zašto? Pa Jugoslavija je dobra i pozitivna i niko se ne bi trebao žaliti. I to hoću reći, mislim, to je ta lažna slika koju mi moramo dublje ići do istine i zato što, mislim, oni hoće prezentirati sa maskom svijetu, što da se ne može znati što se krije iza toga. Je li dalje te maske vezane uz Jugoslaviju prevladavaju u Hrvatskoj? Da. Ja mislim da da. Na putu te istine, dok smo došli. Ja mislim da da. Pa dobro, malo je sad drugačije. Ima druge maske, ali još uvijek, mislim, nismo svoje. Još uvijek, i vraćam se i prije što sam rekla o Hrvatima. Uvijek mi smo sad neovisna država, ali još uvijek smo podređeni, recimo, drugim zemljama, drugim vođama. I možemo se predstaviti svijetu da smo dobili neovisnost i tako dalje, ali nije se puno toga promijenilo. Taj stari mentalitet, što se meni tiče, još uvijek vlada ovdje. Ljudi se boje se istaknuti, recimo, sa novim idejama, jer su bili kažnjeni prije da su imali nešto novo, što da su htjeli nešto promijeniti, recimo. To nije prošlo. Drugi citat, možda malo intimniji, pomisao na samoubojstvo velika je utjeha. Ona nam pomaže da, doživjevši jednu, prebrodimo mnoge strašne noći. Čovjek u zatvoru prolazi svakakve stvari, mislim, i svakakve misli ima. Pa ja sam, naravno, ja sam razmišljao o tome, pa puno bolje bi mi bilo da ne živim više, jer to je preteško, patim previše, a izvonko, mislim, on je prošao ovakve mišljenje. I onda kad imaš u glavi, pa dobro, ja bi se jednostavno mogla ubiti, onda ne bi više patila. I to je kao neki način utjehe, to je možda smiješno zvuči, ali čovjek mora ići dalje, mislim. Mora ići dalje, mora prihvatiti stanje kakvo je
I kad prihvatiš, to znači da ti ego prestane i da si u simboličnom smislu umro. I onda ako si već umro, ako ti ego ništa više ne traži, onda se ne bojiš više smrti i onda možeš prihvatiti sve što bude u zatvoru ili bilo gdje u svijetu. To je jako duboka misao, mislim da je ovo jako zanimljivo. Zadnji citat koji ću pročitati, mislim da ga uopće ne trebate prokomentirati. Rekla bih što više da samim tim što ste ga uvrstili u knjigu ste dali svoj najveći komentar. A on glasi, onaj tko ne zna kako naći put do svog ideala živi lakoumnije i bestidnije od čovjeka bez ideala. Gospođo Iden Bušić, ove sve teme o kojima vi govorite, je li se one u Hrvatskoj prešućuju? Ova tema žena. Ili i tema žena, tema odgovornosti prema svojoj domovini, domoljublje, odnos prema Jugoslaviji, maske. Vi pikate po temama, ja ne znam nekog drugog sličnog autora vama da je toliko se posvetio ovim temama o kojima vi govorite. Jesu li one neke vrst tabu teme u Hrvatskoj? Ako jesu, zašto? Pa ukoliko sam ja primijetila, to jesu tabu teme. A mislim, kad se piše o domovinskom ratu, na primjer, to su uvijek neki loši primjeri, mislim, kako smo nešto krivo napravili. Pojedini slučajevi i tako dalje, ali kad treba nešto pozitivno i nešto divno, nešto časno, mislim, nema toga, koliko sam ja vidjela, niti u filmovima, niti u knjigama. To meni jako smeta, jer imamo toliko talentiranih ljudi koji znaju pisati, koji znaju režirati, i to je ipak za povijest da se zna što se dogodilo i da nema mogućnosti to krivotvoriti. I to, kao što sam rekla, sad kažem kao Amerikanka, vi sebe ne volite i ne znam razlog. To svima kažem i nadam se da ćemo o tome početi više razmišljati. Stvarno treba. Čuli smo u uvodu kako bi vaš život, vaše usmjerenje bio izvrstan predložak za filmski scenarij. Hoće li se možda ostvariti takav jedan film? Pa mi se znamo, ja sam se okupila sa nekim ljudima i mi u stvari radimo na tome. Anja Šovagović, još par prijateljica iz Amerike koje su i Hrvatica i Amerikanke i koje imaju veze, i vidit ćemo, mi pišemo sad scenarij i nadamo se uspjehu, jer to je stvarno tema koje treba i čim više, trebamo čim više o tome razgovarati. Mi vam u svakom slučaju želimo taj uspjeh i puno uspjeha u vašem daljnjem radu i zahvaljujemo što ste bili gošća Slike Hrvatske. Hvala vama najljepša. Mnogi Hrvati koje je život odveo u Australiju radili su u rudnicima zlata i uranija. Mnogi su ostali ondje začarani ljepotom dragog kamena opala. To i ne čudi jer je njegova vrijednost veća od dijamanta. Nedavno smo u Zagrebu na sajmu dragog i poludragog kamenja zatekli trojicu takvih zaljubljenika u opal. Priču nam donosi Željkica Lozo. Drago Sluga u Australiju je došao 60-ih godina. Komunistički režim nije bio naklonjen njegovoj obitelji, pa su odlučili sreću potražiti na novome kontinentu. Kao i mnogi drugi iseljenici, radio je sve i svašta, dok se nije posvetio najljepšemu kamenu zemlje. Ja sam prvo obično kamenje razno brao, što ne je neku vrijednost, razne kristale i to, jel? I postepeno sam došao do tih opala i to sve skupa. Samo opale teško je kopati jer se u dubini kopaju ispod zemlje. Malo je da se nađe na površini. I ja sam u klubu bio puno godina, 30 i nešto godina, pa sam u klubu naučio kako se opali obrađuju tako da čovjek nema otpatki i da nema da ne izgubi njegovu boju. Jer ako se on brusi sa krive strane, on se može izgubiti vrlo lako. Opal je karakterističan po svjetlucavim mrljama koje se pojavljuju na svjetlu nakon brušenja. I takav raznobojni odsjaj čini ga jedinstvenim u svijetu dragoga kamenja. Pravo je umijeće doći do njegove ljepote, isto kao što ga je umijeće pronaći. Josip Miljković jedan je od naših iseljenika koji su se dali u potragu za njim. Bilo je puno prijatelja, pa svi idu tamo, pa onda i ja bio. Isproveo sam na njima skoro 16 godina. Najviše ljudi radilo u Kopapidi.
Koprivreda je imala, kad sam ja došao 80. 7000 stanovnika. Sad je možda 2500-3000 stanovnika. Koji opal je najvrijedniji? Što se najviše? Najvrijedniji je crni opal, black opal. Najvrijedniji. On vam ide na karat 5000 dolara, 10000. Jer jedan moj prijatelj je našao jedan kamen 100 karata, 100.000 dolara. I onda si on zaradio mirovinu? Nije, još uvijek tražio. Nije nikada dosta. Josip se prije 4 godine vratio u Hrvatsku, a njegov prijatelj i kolega Ivan Tupek još ne razmišlja o tome. Upoznali su se davno u hrvatskome klubu gdje se okupljaju zaljubljenici i tragači za opalom. Ivan je također jedan od Hrvata kojega je sudbina povezala s ovim kamenom. Prisjeća se početaka. Kad smo došli u Australiju prije mnogo 40 godina, ne, upoznaš mnoge ljude, vidiš i čim se bave, a mi smo Hrvati obično koji smo otišli van, veliki broj nas je avanturista koji smo željeli, recimo na primjer, da steknemo nešto na brzinu ako je moguće, pošto kad je čovjek mlad, on nije toliko strpljiv, pokušava nešto napraviti što je brže moguće, ali nažalost to nije tako, ne. Opal se često naziva i kamenom loše sreće. Priča kaže da ga je prije 100 godina, kad je pronađen, tako nazvao vlasnik rudnika dijamanata iz Afrike. On je prvi koji je izrekao riječi da opal je bad luck, to znači opal loše sreće, ljudi koji se tim bavio. Iz toga razloga mnogi ljudi u Australiji pogledaju opal, kaže daj, bježi od njega, to kaže, to je, kaže imaš lošu sreću, to je kamen. Kamen loše sreće, bježi od njega, ne. On je rekao iz razloga toga, pošto je veliki broj ljudi zavoljelo taj kamen više nego dijamant, da dijamantu ne bi pale cijene po svijetu, on je proglasio da je to kamen loše sreće, bad luck. Rudari kažu da je opal lakše prodati nego pronaći. Australska pustinja progutala je mnoge od njih, među kojima je bilo mnogo hrvatskih iseljenika. Danas pustinju prepuštaju nekim novim pustolovima, a njima ostaje nezaboravno iskustvo koje će rado podijeliti sa svim zaljubljenicima u ovaj skupocjeni kamen. Svjetsko je gospodarstvo u krizi, a hrvatsko posebice. Svi relevantni pokazatelji jasno upućuju na to. Narodski pojednostavljeno, to se definira kao glad ili kako nahraniti narod. U toj situaciji nitko ne misli dalje, vizije nestaju jer je prazan želudac ispred svega. Vizualni identitet kao pojam opstojnosti postaje apstraktan i nepotreban. Stoga ga je naš redoviti gost komentator uključio u temu tako da identitet dizajnira na tanjurima, vilicama i žlicama, kako bi bio prisutan kada toga nismo ni svjesni. Molit može.
Pred nama su tanjuri standardne proizvodnje. To zapravo nije moj dizajn. Oni su standardni koji jedete svaki dan možda, ali sam im ja dodao grafičke elemente koji zapravo predstavljaju hrvatski identitet. I ova serija, pošto ima u cijeli krug te kvadratiće, crvene i plave, ona se zove all round ili za cijeli svijet. Dakle, radi se o tome da sam ja htio napraviti tanjure kojima ćete moći odrediti se u svijetu, dakle naši restorani ili čak i doma, jeli, mogu imati ljudi takve tanjure da bi poručili da je riječ o Hrvatskoj i hrvatskom identitetu. Kvadrati su sada veći, ali ih je zato puno manje. Da, točno, njih je točno četiri, oni predstavljaju četiri strane svijeta, kao stoje u križ, i zapravo na neki način poručuju da je Hrvatska u sve četiri strane svijeta. Evo, novi tanjuri su ispred nas. Zašto hrvatski vizualni identitet ide preko tanjura? Pa radi se o jednoj maloj anegdotici, radi se o tome da su naši suti proputovali svijet, išli su preko oceana, mnogi od njih su završili u Južnoj i pogotovo Sjevernoj Americi, Kanadi, pa i Australiji i tako dalje. Dakle, to je eto taj put kojim su oni išli. Da nema ova dva kvadrata s jedne i s druge strane, zapravo na početku obroka ne bi se ni znalo da je hrvatski tanjur. Pa to je bila namjera. Namjera je bila da se to pretvori u hrvatski tanjur, odnosno da Hrvatska oformi sebe. Zna se da zapravo ljubav ide kroz želudac. I ja sam mislio zapravo da je to taj jedan moment kojim sam zato napravio ovaj dizajn. Idemo sada na najveće kvadrate, na najizraženiji hrvatski vizualni identitet na tanjuru. Mislim da ovako lijepo izgledaju, pa ćemo ih ovako ostaviti. Radi se o tome da je ovo je recimo Hrvatska u užem okruženju ili u Europi. Dakle, ona ako se ne odredi sa svoja dva kvadratića u Europi, a znamo da u Europi imamo i puno naših ljudi koji imaju i svoje restorane. Uostalom, ja sam to 1991. i druge godine započeo za restorane Kroatika, ali nažalost mislim da oni to nisu nikada sproveli. Dakle, kao što Talijani, Grci, još neki drugi, Francuzi posebno, jel, imaju svoje restorane, tako bi Hrvati morali imati svoje restorane i u nekom internom obilježju, dakle i samo posuđe, da bude obilježeno tako da se jasno vidi da su to hrvatski restorani. I uostalom, rekao sam, jel, da bi zavolili Hrvatsku, moramo imati uvijek pred očima, a kažu da je hrana, odnosno najbolji kontakt s ljudima, jel, kad nekoga pozovete na večeru, na ručak i tako dalje. Da, zbilja na prvi pogled ih nema, jer su namijenjeni Hrvatskoj. Dakle, eto, tu nije opterećenje, jeli, dakle, mi doma jedemo i tako dalje, ali je možda važno da kad nešto dobro pojedemo, da na njih ipak naiđemo. Dobro. Pogotovo ako je to glavno jelo. A ako nekome smetaju baš jako veliki, imamo i male, jeli, to su ovi sasvim mali, evo. Evo, možete ih postaviti u bilo kojem kutu, oni uvijek su tako mali i u sredini. Ali kako možete reći, to je za upotrebu u Hrvatskoj, pa i u Hrvatskoj treba kvadrata, mislim više nego vani. Da, ali u Hrvatskoj se govori o tome da su ljudi gladni, da nemaju dovoljno za jesti i da im trenutno je puno to važnije od identiteta. Pa sam ja zapravo zato skrio te kvadrate. Tek kada oni nešto pojedu toplo, onda mogu reći, aha, pa ja sam u Hrvatskoj. Bilo bi to sve za danas, ali i za ovu sezonu. Kroz iduću emisiju vodit će vas Željkica Lozo. Budite uz naše web portale, pišite nam i naravno budite nam zdravi i veseli. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti i dragi Hrvati diljem svijeta, nikako ne zaboravite. I vi ste slika Hrvatske. Bez vas ona jednostavno nije potpuna. Doviđenja.